Sve okej. Jedini pravi kandidat. Znači po povratku s terena Bogin ne spada u skrbi o pravima i zaštiti prava hrvatskog čovjeka u Bosni i Hercegovini. Povijest će nam suditi ako ne iskoristimo povijesnu šansu 27.12. Što se mene tiče, pozdravljam budućeg predsjednika. Pozdravljam imenjače. Ja sam zato da još jednom se bez figa u džepu predstavnici triju naroda sjednu, ali kriza koja je praksa zadnjih par godina je paralizirala institucije Bosne i Hercegovine. Prošle godine reparirali, tako da sad dobile, nećemo kazati izvorni sjaj. Dakle, crkva sagrađena 1925. godine.